U današnjoj emisiji ću vam govoriti praktično jedini ispravan način trajnog uklanjanja neželjenih dlačica na licu. Ovo se naravno, ili zapravo dlačica u bilo kojem dijelu samoga tijela, ova informacija je jako bitna za specijalno žene. Jer u najvećem broju slučajeva glavni uzrok ovog vrste problema je jedna vrsta oboljenja koja se naziva hirsutizam. Hirsutizam je pretjerana dlakavost kod žena na mjestima koja su tipičnija za muškarce. Na primjer, brkovi, brada, središnji dio prsnoga koša, ramena, donji dio trbuha, leđa, unutarnja strana bedara. Od hirsutizma pati 5 do 10% žena, može biti genetski nasljedan, ali može nastati kao višak specijalno muških hormona androgena i testosterona. I ovo me jako lijepo slušajte, moji dragi gledatelji. Objasnit ću vam točno što je hirsutizam, zbog čega zapravo nastaje, jer kad znamo koji je glavni uzrok ovoga hirsutizma i kada ga onda prirodno liječimo, onda imamo iznimnu šansu jednog dana da potpunosti uklonimo dlačice. Bitno mi je za reći, na kraju emisije ćete dobiti specijalne biljke, moje preporuke koje su znanstveno dokazane pomažu kod ove perspektive i već ću vam jednu specijalnu recepturu. Jednu krasnu kremu za brijanje koju možete koristiti već žene ukoliko redovito morate izbrijavati te dlačice na licu. Sa samom ovom kremom ćete biti izvanredno zadovoljni. Ono što možemo reći, najčešći uzrok dlakavosti kod žena je sindrom policističnih jajnika. Glavni simptomi i znakovi su glubi rast dlake na licu, prsima, leđima, trbuhu, rukama, bedrima i drugim područjima. Čak se može javiti akne na licu, stanjivanje i gubitak kose na glavi. Glas postaje dublji, smanjuju se grudi, povećava se mišićna masa, čak i rast klitorisa i povišene su razine androgenih hormona. I to ono u najsuštini zapravo zašto nastaje hirsutizam, jer kod žena iz nekih razloga značajno rastu koncentracije muških spolnih hormona. I čim su ti muški spolni veći, specijalno testosteron i dlakavost i ostali problemi ovoga tipa itekako su prisutni. Ono što možemo reći, glavni uzrok je zapravo sindrom policističnih jajnika. Uzrokuje 3 od svaka 4 slučaja hirsutizma. Sindrom policističnih jajnika uzrokuje nepravilne menstruacije i neravnoteže hormona, koje rezultiraju rastom kose tamo ili dlaka tamo gdje ne bi trebalo biti i gubitkom čak kose na prednjem dijelu glave. Stanje može biti genetsko uvjetovano, osim nepravilne menstruacije može biti povezan sa drugim problemima kao što su pretilost, dijabetes, problemi sa začećem, visoki kolesterol, čak i same bolesti srca. Vodite računa. Čak se računa 75% uzrokovanja ovih prekomjerne dlakavosti će biti sindrom policističnih jajnika. I onda razmišljamo kako ćemo prirodno liječiti sindrom policističnih jajnika i iz te perspektive shvaćamo da ćemo značajno smanjiti same ovu dlakavost na tijelu. Međutim, sindrom policističnih jajnika nije jedini uzrok, iako je daleko najčešći. Rekli smo da može biti genetski uvjetovano, ali možete imati nešto što se naziva idiopatski hirsutizam. To prevedeno znači da je bolest nastala iz potpuno nepoznatog uzroka. Dalje, postoji jedna vrsta bolesti koja se naziva Cushingov sindrom. Ovo stanje je posljedica prevelikog izlavanja kortizola. Kortizol je hormon koji tvoje tijelo stvara. Visoka razina kortizola može doći radi prekomjerne korištenja lijekova kao što su prednizon. Apsolutno kongenitalna hiperplazija nadbubrežne žlijezde pravi abnormalne količine steroidnih hormona kao što su androgen i kortizol i on može rezultirati do hirsutizma. Ono što još nećete vjerovati, određeni problemi sa samom štitnjačom. Hipo ili najčešće će biti hipotireoza, ali može biti hipertireoza ili druge bolesti štitnjače, mogu uzrokovati da imate prekomjernu dlakavost. Isto tako, određene vrste, nažalost, tumora i raka mogu potencirati ovu vrstu problema i vodite računa da određeni lijekovi mogu utjecati na ovu vrstu problematike. Ono što morate voditi računa da vi kao takvi prije svega prirodno liječite sindrom policističnih jajnika. Ali to mora biti sa onim dokazanim prirodnim lijekovima i moja današnja preporuka će biti da redovito koristite jednu biljku koja se naziva Vitex ili na hrvatskoj verziji se naziva konopljika. Ova vrsta je biljka izvanredna kao prirodno sredstvo liječenja
samoga sindroma policističnih jajnika. I ako uzimate redovito konopljiku, danas ju možete super jednostavno kupiti u dućanima zdrave hrane ili putem internetskih dućana. Samo se potrudite, jednostavno je dostupna u obliku kapsula, tableta, čajeva, tinktura, praha recimo, možete redovito konzumirati. Dakle, Vitex vam je izvanredno dobar i uzima se otprilike između 800 do 2000 mg dnevno. Isto tako jedna izvanredna biljka će biti sveti bosiljak koji se isto tako uzima između 800 i 2000 mg dnevno. Dakle, Vitex i sveti bosiljak su prirodni načini smanjivanja rizika od ove same dlakavosti ili prekretane dlakavosti kod žena, jer će pomoći prirodno balansirati ove muške spolne hormone i kad se oni budu smanjili na nekakvu normalniju razinu, sve ove problemi nestaje. Međutim, svi vi koji imate problema morate redovito i izbrijavati ove same dlačice, a imat ću vam jednu specijalnu kremu koju možete redovito koristiti. Ovaj prirodni recept za kremu za brijanje njeguje i štiti osjetljivu kožu, a istovremeno pruža savršeno brijanje. Može se koristiti i za muškarce i žene. Sastojci će se biti da uzmete staklenu posudu sa poklopcem od 100 ml. Treba će vam 40 ml organskog kokosovog ulja, 30 ml organskog shea maslaca, 10 ml aloe vera gela, 2 velike žlice maslinovog ulja ili ulja sjemenki grožđa, 2 velike žlice kastiljskog sapuna i 10 do 20 kapi eteričnih ulja lavande i limuna. Svi ovi sastojci su vam fenomenalni. Ako slučajno niste u stanju naći od ovih sastojaka, možete ih praviti kremu ili ovaj sistem zapravo prirodne kreme za brijanje i od ovih sastojaka koji imate. Međutim, realno sve ovo što čujete možda prvi puta kod mene na kanalu možete super jednostavno kupiti putem internetskih dućana zdrave hrane. Kako ćete napraviti? U maloj posudi otopite shea maslac i kokosovo ulje na vrlo laganoj vatri. Miješajte dok se sastojci u potpunosti ne otope. Dodajte aloe vera gel, maslinovo ulje ili ulje sjemenki grožđa, te miješajte nekoliko minuta. Posudu uklonite sa štednjaka, ostavite neka se ohladi 10 do 15 minuta. Sada dodajte kastiljski sapun i 10 do 20 kapi eteričnih ulja. Sve promiješajte i držite na suhom i mračnome mjestu. Imate najbolju kremu za vaše zdravlje, savršenu kremu za brijanje. Kad god želite izbrijati dlačice, ovo će biti fenomenalna perspektiva. Ali ovo vam je naravno pripomoć. Ključ je u najvećem broju slučajeva prirodno izliječiti sindrom policističnih jajnika. Kad njega riješite, riješit ćete se u velikom broju slučajeva i neželjene dlakavosti. Kako vi, moji dragi gledateljice, rješavate ovaj problem, da li vi možda imate kakvi savjete, komentirajte, pišite dolje ispod video zapisa. Dragi moji gledatelji, moja nova ordinacija Mario Lab Centar Zagreb je otvorena na adresi Oreškovićeva 1. Ukoliko želite moje privatno liječenje vaših bolesti sa najmodernijim svjetskim medicinskim metodama i želite dobiti moje privatne programe prirodnih liječenja, kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz Hrvatske ili kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona za pacijente iz cijeloga svijeta i dogovorite termine liječenja. Moji svakodnevne savjete o najboljim prirodnim načinima liječenja ćete dobiti ukoliko se dolje ispod video zapisa pretplatite na moj kanal. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, specijalno za vas žene, postoji određeni broj vitamina koji su ključni nutrijenata za vaše zdravlje. Koji su to vitamini, to možete saznati u ovom video zapisu pored mene, pa ga nemojte zaobići pogledati. Hvala lijepo što me pratite me i dalje do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.